Može li Hrvatska i kada riješiti svoje glavno strateško pitanje opstanka, smanjenje iseljavanja i zaustavljanje demografskog propadanja? Kakve su mjere i razvojni modeli za to potrebni i tko će ih poduzeti? Može li to učiniti politička, financijska, akademska, gospodarska i medijska oligarhija, koja čast iznimkama, umjesto pozitivnih društvenih promjena, uglavnom nudi zaostajanje i kolonijalnu ovisnost Republike Hrvatske? Koji su hrvatski razvojni, gospodarski, demografski i vrijednosni prioriteti i tko će u njih uložiti novac? Kako će se Hrvatska, demografski devastirana, sutra postaviti prema migracijama, useljeničkoj politici i bujanju novih kapilarnih totalitarizama, od globalnih do lokalnih, bilo političkih, financijskih ili korporacijskih? Kakve mjere zapošljavanja, samozapošljavanja, poduzetničkog razvoja i poreznog rasterećenja te obiteljske politike Hrvatska treba nužno poduzeti kako ne bi doživjela demografski i moralni slom? Kakav način upravljanja državom, kakav demokratski izborni model Hrvatska mora primijeniti kako trajno ne bismo ostali podijeljeno društvo nedodirljivih oligarha te nemoćne i šutljive sirotinje? Hoćemo li pogubnom šutnjom i nedjelovanjem i dalje sudjelovati u rastakanju nacionalnog bića ili će napokon obrazovani, hrabri, mladi ljudi i njima pridruženi odgovorni građani Hrvatsku izvesti na put pameti i blagostanja, lišen korupcije, podobnosti, klijentelizma, medijske okupacije i krize pravosuđa? Tko će prvi sustavno hrvatsku demografsku politiku postaviti temeljem razvojne i gospodarske politike? Što kaže i što će poduzeti struka? Doviđenja. Poštovane gledateljice i gledatelji, Hrvatska za pet večeras pita hrvatsku demografsku struku može li Hrvatska smanjiti iseljavanje i zaustaviti demografsko propadanje. To je središnje pitanje večeri i za vas, gospodo profesori, i za vas, poštovane studentice PMF-a i Hrvatskih studija. Profesore Šters, na uvodno pitanje, kratko, kako možete odgovoriti? Ima li snage Hrvatska zaustaviti iseljavanje i demografsko propadanje? Hrvatska u ovom momentu i u ovom sastavu sasvim sigurno nema snage, ali ako se prihvati novi koncept ili slijede zapravo obrasci na koji način su to radile druge zemlje, onda imamo šanse. Hvala lijepa. Što kažete vi, profesore Strmota? Svakako, iako je sada situacija izgleda kao nešto pesimistično, neizlazno, reproduktivni potencijal je izgubljen svakako kad mislimo da govorimo o natalitetu, ali optimizam postoji i gledamo, imamo neki primjer nekih drugih zemalja koje su uspjeli u nekoliko godina preokrenuti trendove, ali bitno je otvoriti svoju zemlju i postati, stvoriti cijeli niz pull faktora i ljudi da se vrate nazad. O njima ćemo konkretno tijekom emisije. Profesore Juriću, vaša nova knjiga Iseljavanje Hrvata u Njemačku, Gubimo li Hrvatsku? I da dodamo, pomažemo li Njemačkoj? Zanimljivo iznosi neke činjenice i podatke, neke ćete grafove komentirati. Kako vi možete odgovoriti na ovo pitanje? Hoće li za 5 godina više Hrvata biti u Bavarskoj nego primjerice u središću Hrvatskoj? Dakle, već sada je više Hrvata u Njemačkoj nego recimo u Bosni i Hercegovini. Minhen ima više Hrvata nego Mostar, na primjer. Dakle, možemo reći da je drugi glavni grad Hrvata Minhen postao. Dakle, vidimo da osim Hrvatske, Njemačka je i cijelu jugoistočnu Europu zapravo počela prazniti. To je prvo učinila istočnoj Europi. Znači, poslije možemo još ući u analizu. Možete li samo jednom rečenicom odgovoriti? Je li riječ o takvom odnosu najjačih članica Evropske unije, prije svega Njemačke, a onda i drugih, Francuske i nekih drugih, prema jugoistočnoj Europi, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i tako dalje, prva liga Zapad, druga liga Istok? Pa gledajte, periferija u Evropskoj uniji se prazni. To je lako dokazivo i lako, znači, znanstveno pokazati. Periferija se prazni, isušava, a onda to stanovništvo se, znači, pomjera prema centru Unije. I to jeste cilj, znači, privući mlado stanovništvo. Dobro, o uzrocima ćete nešto kasnije. Prva liga, ja bih čak samo malo dodao, dakle, čak je gore nego što ste vi rekli, prva liga i druga liga, tako dalje. Ovaj odnos je još gori, naravno da se to znalo i kad se formirala Europska unija i da je to cilj i da se to između ostalog planski radi. Jasminka Dimšić, studentica geografije PMF-a u Zagrebu i to završne godine. Znam da uskoro idete na razmjenu u Njemačku i vi, i to u Dortmund, ali znam da se vraćate, da ćete raditi u Hrvatskoj. Kako vi vidite mogućnost da mladi ljudi, posebice vaše kolegice i kolege, ostanu u Hrvatskoj da započnu bilo privatni poduzetnički posao ili neki drugi posao, jer javne institucije su već prepune? Da, pa evo da idem na tu razmjenu, ona je
u roku od 5 mjeseci, tako da nakon toga se vraćam ovdje. Što se tiče mladih i njihove neke perspektive ovdje u Hrvatskoj, mislim da očito da se iseljava velik broj mladih i visokoobrazovanih osoba van i da nisu samo nezadovoljni ekonomskim uvjetima u ovoj državi, već vidjeti tu neku atmosferu i ozračje koje na neki način ih ne motivira da napreduju ovdje. Isto tako, jednostavno, jako im se teško probiti, jako im se teško pokazati i zbog toga idu van jer tamo vide da na neki način mogu puno više uspjeti i pokazati neko možda znanje nego što mogu ovdje. Dakle, ovdje nemaju dovoljno veze i nemaju dovoljno stranačkih iskaznica. Pa, na neki način možemo reći i tako. U svakom slučaju, mislim, ako se recimo, mislim, primjerice, mislim da je jedan od najvećih problema neusklađenost, recimo, tržišta rada i ljudi koji idu na određeno obrazovanje. Znači, mi izbacujemo i studente i općenito, znači, nakon srednjih škola, ljude koje na kraju krajeva nemamo gdje zaposliti. Što, gospođa ministrica Divjak proizvodi kadrove koji nam ne trebaju u proizvodnji? Da, upravo tako. I na kraju ispada zapravo država na neki način kroz stipendije, kroz razne subvencioniranja, sufinancira, ajmo reći, nekakvo obrazovanje, nakon kojeg ljudi uglavnom odlaze van. Jeste pratili posjet gospođe ministrice Divjak Koreji? Možda dobijemo novi model korejske škole za život u Hrvatskoj? Pa nisam pratila njen posjet, ali pratimo obrazovnu reformu i što se sve događa u sklopu toga. U svakom slučaju mislim da je bilo dosta kritika i da općenito nisu ni oni koji provode, ni oni na kojima će biti provođeno, nisu zadovoljni sa načinom na koji se to zapravo implementira. Tako da u svakom slučaju mislim da nije ni to provedeno na način na koji je trebalo biti, a toliko se već godina govori o tome i toliko se na neki način radi na tome. Na meni je osobno svega najdraže da ćete se vi nakon razmjene u Njemačkoj vratiti u Hrvatsku i raditi u Hrvatskoj. Naša druga gošća je Katarina Zlopaša, studentica sociologije Hrvatskih studija, ali diplomirala i ekonomiju, radi već u IT industriji u Hrvatskoj, ostaće raditi. Što bi trebalo učiniti da vaše mlade kolegice i kolege ostanu u Hrvatskoj? Što bi trebalo promijeniti, Katarina? Ono što mislim da je potrebno promijeniti samu kulturu kod nas. Znači, potrebno je više povezati same institucije i poslodavce sa našim obrazovnim sustavom. Ono što nama najviše fali u našem obrazovnom sustavu, to su određena praksa gdje mi možemo zapravo vidjeti što nas čeka na tržištu rada, na koji način ćemo izvršavati naše obveze kasnije poslije fakulteta i gdje ćemo zapravo iskoristiti naše vještine i ono što smo zapravo naučili. Zapravo jako malo nas se povezuje sa poslodavcima, više se traži to negdje vani i zbog tog se zapravo mladi ljudi sve više iseljavaju. Ono što je kolegica već bila spomenula, vlada ta nekakva atmosfera da će se zapošljavanje dočekati samo one koji imaju nekakvu vezu, što samim time ljudi, mladi ljudi i studenti gube nadu da zapravo traže nekakav posao. I u jednoj rečenici, kako ste se snašli u IT industriji kao ekonomistica, vidim da želite da završavate studij sociologije. Očito vas kopka analiza hrvatskog društva i vjerojatno ćete raditi takva istraživanja. Kako stoji jedno i drugo? Prije zapravo, svega posao. Imala sam jako veliku podršku svoje obitelji da zapravo uspijem i završiti oba dva fakulteta, to je sada uskoro ću završiti i drugi. I zapravo jako je dobro povezati dva područja da bi se onda snašli na nekakvom radnom mjestu. Tako da ja sam jako zadovoljna poslom u Hrvatskoj i ne želim se iseljavati van. Bravo. Usporedba tijekom pohoda i posjeta vaših Americi, kada je riječ o obrazovanju američkih studenata, plaćanju škole i poziciji hrvatskih studenata? Mislim da zapravo naši mladi ljudi nisu ni svjesni koliko mi imamo prednosti ovdje u Hrvatskoj, gdje zapravo obrazovanje nam je besplatno, tako da trebali bi to iskoristiti sad dodatno, da ako želimo se obrazovati negdje vani, ja potičem da ljudi i odu vani, pokupe nekakvo znanje koje možda ne mogu dobiti ovdje, ali svakako Hrvatska ima jednu veliku perspektivu da se takvi mladi ljudi ovdje i vrate i iskoriste to što su naučili vani da bi zapravo razvili Hrvatsku u pravom smjeru. Hvala vam lijepa, poštovane gledateljice i gledatelji. Država, županije, gradovi i općine u zaustavljanju iseljavanja i demografskog propadanja. Reporterka Hrvatske za pet, Martina Klajić. Režija, molim. Porazni podaci iz hrvatskih rodilišta. Samo prošle godine preko 17.000 osoba više je umrlo nego što se rodilo. I tako godinama bijela kuga uzima danak.
Osim dječjeg plaća, sve se manje čuje glas mladih. Posljednjih 6 godina Hrvatsku je napustilo više od 200.000 ljudi. Političke elite suočene su s gorućim problemom. Kreću u vatrogasne mjere. Borba za svako dijete, borba je za opstanak. Vis primjerice daje 5.000 kuna za prvo, 10 za drugo, 20 za treće, 30 za četvrto. Za svako treće i više dijete, grad Vis nakon navršene prve godine djetetovog života daje obitelji 1200 kuna mjesečno sve do navršene 10. godine djetetovog života. Uz to ima besplatne jaslice, besplatan dječji vrtić i školske udžbenike. Koristimo potporu za dijete, za četvrto dijete, a ja vjerujem da je to dobar poticaj i da će se stanje na Visu ide u nekom dobrom smjeru. I u Komiži se naknadom za rođenje žestoko bore za opstanak. Za prvo dijete ona iznosi 3.000 kuna, za drugo dijete 6, a za treće i svako naredno dijete čak 120.000 kuna. Otok Ugljan za prvo dijete izdvaja 7.500, 15 za drugo, 30 za treće, a za četvrto i svako iduće 60.000 kuna. Upravo toliko otok Sali daje već za prvo dijete. Gradi se 500 vrtića, cijene variraju. Besplatnim vrtićima mogu se pohvaliti Belišće, Umag, Vrlika, Obrovac. U moru ovih svih poskupljenja i pritisaka na kućne budžete, ovo može biti samo jedna pozitivna mjera. Tako da je to jedno olakšanje za nas roditelje i potica vjerojatno i za mlade obitelji da imaju i više djece. U Cresu vrtić stoji više od 500 kuna, ali se za stotinjak djece izdvaja dvostruko više novca kako bi bio jednako kvalitetan kao vrtići na kopnu. Od stručnih suradnika pa do toga da i djeca s posebnim potrebama imaju svoje mjesto. I u konačnici financiramo putne troškove roditeljima sa sela da mogu dovesti djecu u Cres. Dok se djeca utrkuju autićima, roditelji više ne moraju juriti. Uvodi se produljeno radno vrijeme. Pokazala se nasušna potreba za produljenje radnog vremena. Dakle, do 17, odnosno 18 sati i to vam sigurno koristi preko 800 roditelja. Porezna reforma manje razvijenim gradovima oslobodila je dodatan novac. Financiraju se školski obroci i prijevoz učenika, udžbenici. Pomoći gradova, općina i lokalnih općenito uprava i samouprava ne mogu biti prave demografske mjere. One se očituju ponajviše u nečem što se zove siguran posao i dobra plaća. Ali i za životni prostor. Država za prvih 5 godina subvencionira kredit u iznosu od 30 do 50%. Sada ćemo izmjenom zakona ići na to ukoliko neko već ima dijete i rješava svoje stambeno pitanje modelom subvencioniranih kredita, da se produžava rok za još godinu dana za svako dijete koje već imate. S novom godinom snižen je PDV za voće, povrće, ribu, meso i pelene. Niža su izdvajanja za plaće. Poslodavci mogu nagraditi rodilje. Danas zaposlenica koja rodi, njen poslodavac ima mogućnost i pravo isplatiti ju nagradu za novorođenče i 3.362 kune su neoporezive. Mi taj iznos sa ovim novim pravilnikom koji dižemo iznos za 3 puta, dakle na 10.000. Roditeljska naknada za drugih 6 mjeseci trebala bi se povećati na puni iznos plaće. Ove godine ćemo razmišljati o sljedećem povećanju. Konačni iznos ćemo objaviti kada budemo imali sa Ministarstvom financijama točne izračune. Država kroz Vijeće za demografsku revitalizaciju pokušava iznaći mjere koje će hrvatsku mladost staviti na noge. Pitanje je jesu li one dovoljne. Poštovana gospodo demografije Šterc i Strmota, možete li taksativno i jasno navesti koje mjere razvojne modele kao struka nudite za smanjenje iseljavanja i demografskog propadanja? Prvo, treba apsolutno shvatiti da je to ključno pitanje hrvatske budućnosti. Drugo, treba shvatiti da je ljudska populacija najvrijedniji dio svakog društva i prostora. Treće, treba shvatiti da su djeca, ovo što smo gledali, najvrijedniji dio te ljudske populacije i da ona jedino donosi budućnost. Kad se to shvati, onda se institucijski poslože stvari tako da vi možete izravno djelovati iz te razine institucije na pojedine resore za provođenje između ostalog pojedinih demografskih mjera. Kad se te pretpostavke, još 15-16 drugih pretpostavki postave, tada donosite odluke o apsolutnoj zaštiti dakle, majke i djeteta u porodičkom razdoblju i mi još dan danas kažnjavamo žene jer između ostalog smanjujemo kod velikih broj žena plaće koje su imali prije odlaska na porodiljski.
S druge strane, dakle, apsolutno je jasno da treba testirati nekoliko stvari koje su predložene već o demografskoj revitalizaciji 1997. godine. A to je između ostalog dakle, status majke odgajateljice ili oca odgajatelja, oko kojeg su se digla također prašina. Ali to su, nemojte zaboraviti da to izabiru roditelji, jel, kad im se ponude. I da mi nismo razvili dakle, dodatne modele što će se dogoditi kad djeca narastu, jel, kad majke i očevi jel, ostanu između ostalog bez dakle, tih financiranja toga. Tada između ostalog moramo razviti modele da ti isti ljudi nastave isti posao u obliku, dakle u stručnom dijelu, da završe određene seminare i tako dalje, s drugom djecom. I isto taj profesionalni status nastavlja, s obzirom je naša pokrivenost jaslicama i vrtićima, čini mi se negdje oko 62%, jel što je bitno manje nego što je to pokrivenost u razvijenim zemljama. Dakle, mi još uvijek imamo jako puno mogućnosti da se između ostalog to usmjeri. To je što se mene tiče. Profesore Strmota, možete li nekoliko bitnih točaka za poboljšanje u sljedećih 5 ili 10 godina kazati? A to je pitanje svih pitanja. To nije samo pitanje demografije, nego i svih sustava. Ja bih rekao samo jednu točku, to je uređivanje države. Uređivanje države bi značilo urediti zakone, politiku i državnu upravu, a nakon toga provoditi sve ostale politike. Kad govorim politike, mislim na javne politike, ekonomsku politiku, obiteljsku politiku, socijalnu politiku i sve. Zašto to govorim? Govorim zato što sam osobno prisustvovao u vladi, to već svi znaju, i vidio sam te operativne probleme. Znači, operativne probleme zaista koče Hrvatsku, hrvatski razvoj. Nije teško osmisliti strategiju, što vidimo da radimo opet petu strategiju, no problem je provesti. A tako nije samo pitanje problem kod obiteljske ili socijalne politike ili neke druge, nego je problem i kod ekonomske politike, stambene politike, kreditne politike, zato što prije svega nema političke volje, drugo nema stručnosti i treće nema, državna uprava nam nije dovoljno operativna. Evo, ja ću vam navesti jedan primjer. To je analiza. Ono što bi vi u demografskoj politici trebali ponuditi kao struka, što bi to bilo da postoji politička volja? Ja, to je pitanje. Vi kad kažete demografska politika, to ne znači samo uska nekoliko mjera obiteljske politike. To je sastavni dio gospodarske politike. Tako je, sastavni dio gospodarske politike. Ovo što je rekao profesor Šterec, znači čovjek je centar svega, stanovništvo. Bez ljudi nema države, nema sustava. Kad se počne u glavima koncept mijenjati da je ulaganje u djecu investicija, ne trošak, tad ćemo početi razmišljati o demografskoj revitalizaciji, kako je popularno nazivamo. Jel? Znači, možemo mi sad izbaciti, da sad nekim čudom se dogodi, da neko kaže sad ćemo baciti 2-3 milijarde kuna za nekoliko mjera, to neće riješiti situaciju. Hrvatska je 25 godina propada, političke takozvane elite ne upravljaju stručno i odgovorno našim sustavima i zbog toga imamo demografsko propadanje. Uz to, naravno, nemamo prateću obiteljsku demografsku politiku koja bi pratila sve ovo naše zbivanje. Ja samo jedan primjer navodim, jedne proračunske osnovice na kojoj se temelji sve davanja za djecu, doplatak za djecu, rodiljne, on se 20 godina nije mijenjala. Znači, 20 godina nije mijenjala proračunske osnovice na kojeg se izračunavaju te osnovne neke davanja za djecu. To su samo financijski poticaj za djecu. Mogao bi nabrojati ovdje cijeli niz mjera što bi trebalo po ministarstvima. Ja sam nedavno napravio jedan stručno-znanstveni rad koji točno po ministarstvima izvodi zakonska rješenja. Ali onda dolazite do toga operativno, gdje sam ja ulazio u probleme, da bi vi sada evo iz ove strategije proveli neku mjeru, vama treba 6 do 8 mjeseci samo da to dovedete. Imate oko 20 koraka da se izmijeni zakon. Koliko nas su operativna ministarstva, čast iznimkama, da bi vi neki zakon promijenili, izmjenu jednog članka, vi morate dobiti mišljenje svih ministarstava. To traje mjesecima, to morate nazivati od vratara dolje do ministra, hoće li neko poslati mišljenje na jedan zakon, bez tog mišljenja ne možete ići u proceduru. A takvih koraka je još 20. Znači, mi smo neoperativni, to nije udarac na ljude koji tamo rade, iako bi se mogla struktura zaista promijeniti, ali trebalo bi tražiti rješenja u državnoj upravi, jer ona je ta koja upravlja i provodi zakonske rješenja. Zakone mi čak neke dobre imamo, trebamo mijenjati, a onda imati samo tu provedbu i inspekciju. Inspekcija je ta koja mi imamo možda dobar zakon, ali mi nikoga ne penaliziramo. Imali smo slučajeva spomenutih otpuštanja rodilja, majki. Gdje ste vi čuli da je to penalizirano? Znači, možete imati najbolji zakon na svijetu, ali ukoliko vi to ne provodite, onda vam je to sve uzalud. Dobro, razumio sam da tražite korjenitu promjenu države. Ozbiljan zaokret države i društva. Novi koncept države. No, hvala vam lijepa za vaš uvod. Profesore Juriću, možete li dok naša režija pokazuje neke od grafova koje ćete komentirati na temelju vašeg istraživanja iseljavanja Hrvata u Njemačku, možete li navesti koji su glavni uzroci iseljavanja Hrvata iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine? Dakle, prvo da se odmah, evo da i ja prokomentiram ovo pitanje, ali mi smo vidjeli tijekom našeg istraživanja da se nitko neće vratiti radi porasta dječjeg doplatka, na primjer.
Dakle, demografske mjere su korisne za zdravo društvo. Nama treba je puno dublje mjere koje su pretežno političke. Ovo više nije demografsko pitanje, ovo je postalo prvoklasno političko pitanje gdje zapravo ne možete i demografskim mjerama promijeniti nepovjerenje građana u institucije. Ne možete demografskim mjerama promijeniti izborni sustav. Ne možete demografskim mjerama promijeniti status dijaspore u društvu. Ne možete spasti Hrvate u BiH demografskim mjerama. Dakle, mi imamo državu, kako je Hannah Arendt rekla, znači ako imate nacionalnu državu, iz nje nema iseljavanja. Znači, iz nacionalne države se nikad ne iseljava, čak i ako je ekonomski ona lošija od svog okruženja. Dakle, mi imamo problem sa idejom da imamo zapravo državu, to i društvo. Znači, drugi dio problema je i društvo, koje je znači, mentalitet društva. Društvo nije ojačano da bude ponosno. Mi Hrvati znači, možemo puno više dati, međutim, sputani smo. Ne znamo cijeniti svoju zemlju. Kroz medije nam se poručuje da spašavaj se tko može. Znači, puno je tu priče o imidžu zemlje s kojim mi ne znamo naprosto izići na kraj. Ovaj, kako se zove, karikatura našeg Feliksa sa početka, koju smo vidjeli za Irsku spremni, to ste vidjeli, ili tako, nakon rasprave o pozdravu za dom spremni, on je karikirao sve to i svu tu cijelo povijesno dijeljenje i rekao za Irsku spremni. Zašto, hoćete li prokomentirati ove vaše grafove i reći zašto Hrvati odlaze? Evo ovdje kod ovog grafa vidimo znači na pitanje 1200 je li ispitanih Hrvata u Njemačkoj je li ostala supruga ili suprug doma. Većina kaže znači 80% ne. Dakle iselili su zajedno obitelji. Kompletne obitelji. Idemo može sljedećim idući grafovima. Znači ovdje vidimo da je vrijednosti jel, naših iseljenika većina ističe da im je obitelj na prvom mjestu, znači zapravo sigurnost i interes. Vi čovjeka ne možete zadržati negdje ako mu ne nudite sigurnost i interes. Dobro. Država, znači to isto vidimo ovdje, znači većini je zapravo interes obitelj i sigurnost, znači siguran posao, sigurno okruženje. Dakle, evo ovdje vidimo... Ovo je lijepa naša Njemačka. Jeste, tako je. Tu imamo Bavarsku i Baden-Württemberg, točno označeno gdje je najveći broj Hrvata. S tim da možemo evo već sada i... Pa u ovom dijelu dolje jugozapadno mogli bi tražiti autonomiju u Njemačkoj ili novu ovaj, pokrajinu. Pa gledajte, recimo Hrvati iz BiH navodno odlaze što nemaju treći entitet. Međutim, Hrvati u Njemačkoj nikad nisu tražili svoj entitet. Tu vidimo da je tu isto jedna manipulacija s tom pričom. Sljedeći graf? To je povratak. Dakle, većina... 75% kaže neće se vratiti, jedan dio kaže da bi se vratilo eventualno u mirovini, ali kad vam to kaže mlad čovjek sa 22 godine da će se vratiti u 65, znači to je naravno uzeti sa rezervom. Ovo je ispisano, recite samo tri osnovne poruke. Tri osnovne, znači osim uloge Njemačke, imamo ulogu naše političke elite koja 70% vuče porijeklo iz starih komunističkih elita koje se samo znači mijenjaju na položajima. Uvijek je u Hrvatskoj bilo bolje raditi za okupatora, odnosno komunističku Jugoslaviju, monarhiju Austro-Ugarsku, danas Evropsku uniju. Ne mislim da je ona okupator, nego naprosto da su elite uvijek procijenile da im je bolje raditi za nekog izvan zemlje, jer su onda oni bili osigurani, dok oni koji su radili za narod su ostali najčešće i bez glave. Dobro, vi ste radili u Evropskoj uniji, vi ste doktorirali u Njemačkoj. Zašto ste se vi vratili? Ja sam se iz osobnih razloga vratio i drago mi je da sam se vratio. Znači, ja o Njemačkoj mogu reći samo sve najbolje, ali se osjećam bolje u Hrvatskoj. Dobro, lijepo. Idemo na sljedeća pitanja. Recite kakvu useljeničku politiku treba voditi Hrvatska i kako bi se trebala postaviti, to je broj 2, prema migrantima i dakle, ovako, migrantskoj krizi. Prvo useljenička politika. Prvo, Hrvatska nema migracijsku politiku uopće. Ponovit ću ponovo sadržaj dokumenta iz 1997. godine koji je već tad predvidio selektivnu imigraciju jer su projekcije pokazivale da će nam nedostajati radne snage. Dakle, taj dokument je aklamacijom prihvaćen u Saboru, svi su saborski zastupnici bili za njega i tako dalje. Nije se u njemu uopće kasnije zapravo ozbiljnije niti raspravljalo. Što se tiče dakle, ove situacije u kojoj je sad Hrvatska, s obzirom da Hrvatska ima više Hrvata izvan Hrvatske nego u Hrvatskoj,
Mi apsolutno se moramo u bilo kakvoj razvojnoj koncepciji, pa između ostalog migracijskoj, pa imigracijskoj i remigracijskoj, oslanjati na naše iseljeništvo i slijediti ponovo, dakle, modele koje su razvile zemlje koje imaju više stanovnika iznad zemlje nego... Ono je potpuno isključeno kao da je danas neprijateljska emigracija. Tako je. To je i danas, dakle, neprijateljska emigracija. Jel? Umjesto da se mi oslanjamo na njihovo bogatstvo, dakle, financijsko, gospodarsko, intelektualno i akademsko, kako god hoćemo, pa i demografsko, i oni moraju biti dio, dakle, suvremene, sutra moderne Hrvatske po tom modelu i naravno njih se ne može isključiti. Nama je Narodna banka Hrvatske potvrdila da je u Hrvatsku ušlo samo prošle godine 15,5 milijardi doznaka. 800 milijuna dolara vrlo vjerojatno gotovinski ulazi prema podacima Svjetske banke u Hrvatsku. Jel, i to je objektivno veliki novac. I sad se ja postavljam pitanje koliko to iseljeništvo ima potencijal investicijski u Hrvatskoj kad bi mi otvorili poticaje i modele investiranja hrvatskog iseljeništva. Zašto je to znala Irska i Izrael, a ne zna Hrvatska ili neće Hrvatska? Zato što između ostalo Hrvatska se danas lomi na najosjetljivijem pitanju, to je demografskom i tako dalje, kad već nije bila slomljena vojnim putem početkom 90. godina. I to je jasno, dakle, ko dan danas manje više svima. Jel? I samo je pitanje između ostalog da li će konačno netko u Hrvatskoj, dakle, koji je etabliran u politici, usmjeriti se između ostalog prema nacionalnoj razvojnoj koncepciji koju nemamo, evo, prema ono što su kolege isto tako rekle, gdje i točno ne znamo što želimo. Jel? I na koncu mi imamo jedan veliki instrument koji se zove porezni sustav s kojim možemo između ostalog usmjeravati procese u Hrvatskoj, pa između ostalog i demografske, a možemo i migracijske. Sljedeći irski model, jel mi bi mogli donijeti odluku između ostalog jel, da oslobodimo poreza na dobit recimo investitore Hrvatske iz iseljeništva i uz uvjet da zaposle ne znam 5 do 5 ljudi recimo domicilnih ili imigrantskih i tako dalje, jel? I naravno osloniti se na selektornu imigracijsku politiku sukladno jel potrebama hrvatskog gospodarstva. Dobro, ovaj drugi dio pitanja profesore Strmota kad se tiče svih ovih valova migracija, migranata i tako dalje, kako vi kao demograf sva ta kretanja koja su još od davnih vremena poznata, a danas posebice naglašena iz različitih razloga, kako vi vidite da se Hrvatska treba postavljati? Kako bi se vi kao demograf postavili? Pa demograf je poznat u selektivnu migracijsku politiku, ali svakako je Hrvatska specifična zato što ima velik broj ljudi iseljenih vani, ima svoju veliku dijasporu. Trebali bi voditi svakako ovo što je rekao profesor Šterc, jednu useljeničku, povratničku politiku koja će vraćati ljude nazad zato što ti ljudi su naši ljudi, ljudi koji će se lako vratiti, već imaju možda ovdje svoje stanove, svoje kuće, nema prepreka nikakvih kulturnih, nema prepreka znači, u jeziku, u životu i njih je lakše vratiti nego integrirati nekoga stranca. To sam ja više puta izjavio, ne zato što smo mi neki ksenofobi, nego zato što je puno lakše, znamo primjer Njemačke, koliko je njih koštala ta useljenička politika kad dovode neki drugi narod. Ne zbog ksenofobije, kažem, zbog troška integracije. No, tu opet mogu govoriti iz nekog osobnog iskustva kako mi tu lutamo. Mi zaista nemamo imigracijsku politiku. Mi propišemo onako politički, kažemo sad ćemo mi otvoriti granice. Prije svega postavlja se pitanje tko će doći u jednu zemlju iz koje njezino stanovništvo iseljava. Znači gubite ono svoje najvrijednije obrazovano mlado stanovništvo. Jel? A očekujemo da će neko doći. Ko će doći? Za koju to plaću? Zašto bi ta neki čovjek iz neke druge zemlje došao? A ne bi otišao u Njemačku ili Austriju? A onda operativno dolazim do onoga čime sam se bavio. Imate kod nas dva zakona, zakon o hrvatskom državljanstvu, zakon o strancima. Koliko mi tu nemamo viziju ni stručnost oko toga, dva zakona su vrlo povezana. Ako mijenjate jednog, morali bi mijenjati drugoga. Mi smo imali slučajeva ljudi koji su htjeli ostati u Hrvatskoj, osobno sam za te slučajeve čuo, koji nisu mogli ostati, prošli su naše sustav obrazovanja, nisu mogli ostati u Hrvatskoj zato što nisu imali, na primjer, jedan od kriterija ispunjenih da bi dobio stalno prebivalište, a to je da nisu imali stalni dotok novca. Znači, kako ćete vi imati dotok novca, prihode neke u Hrvatskoj, ukoliko ste se obrazovali tek u Hrvatskoj? Znači, trebali bi se zaposliti, a da bi se zaposlili morate imati prebivalište. Znači, to takvih nebuloza ima u našem sustavu koje bi trebalo riješiti. Znači, ja se opet vraćam na taj problem. Operativno mi štekamo, čak i kad se možda i pojavi negdje politička volja da se nešto riješi, mi operativno nismo dobro postavljeni. Tako da, svakako, nije problem postaviti koncept koga bi trebalo u Hrvatsku dovoditi, nego rješavati to konkretno, operativno i koncepcijski. Zanima me, Katarina i Jasminka, i vi profesora Juriću, koliko Hrvatska danas, hrvatsko društvo, brine o svojoj djeci, koliko brine o mladim obrazovanim ljudima i na koji će način sutra Hrvatska osigurati svoj opstanak? Jedna prekrasna zemlja s 4 milijuna ljudi kojoj prijete mnoge ugroze, zahvaljujući vlastitim nesposobnostima, neznanju i čemu god hoćete.
Što vi vidite kao nekakav kohezivni, integrativni čimbenik koji bi mogao na noge uspraviti Hrvatsku? Pa definitivno što smatram i što je već rečeno ovdje, da je potrebno jedno dublje restrukturiranje cijelog zapravo funkcioniranja sustava. Ono što mogu reći je da mislim da većina roditelja, ako gledamo na taj način, se iznimno brine za svoju djecu i želi ih poslati na visoko školovanje. Kod nas, ja znam puno roditelja koji rade od jutra do sutra da bi poslali svoju djecu na fakultet kako bi ta djeca kasnije imala siguran posao i pristojnu plaću i slično, kako bi na kraju krajeva ostali u ovoj državi. No međutim, vrlo često se događa da studenti koji završe određeni fakultet nakon tog završenog fakulteta nemaju posao ili imaju posao sa poprilično niskom plaćom, što je poprilično poražavajuće. Ako gledamo na sustav kako država gleda na mlade osobe i slično, po meni bi djeca trebala imati znači osigurane knjige u osnovnoškolskom obrazovanju. To ne bi trebalo biti upitno. Sad ne znam hoće li se to ući iz neke lokalne vlasti ili iz nacionalne vlasti, to je druga stvar. Potom trebalo bi imati subvencioniran prijevoz recimo u srednju školu, jer je to danas obvezno. Sve te nekakve stvari u nekim dijelovima Hrvatske nisu subvencionirane. Dakle, roditelji moraju izdvajati za svoju djecu i to su prilično veliki na neki način izdaci koji roditelji na kraju krajeva ne mogu dati. Poticaji za stambeno zbrinjavanje, poticaji za novo poduzetništvo mladih ljudi, zar ne? Da, u svakom slučaju naravno i to. Mislim, naša mija je na neki način, ja bih rekla, isto tako u slomu. I mislim da bi prvenstveno i ljudi koji su na vlasti, da bi trebali na neki način preuzeti određenu društvenu odgovornost. To jest da bi, mislim, tek sad počinju priznavati određene greške, možda i neke stvari koje ne funkcioniraju u sustavu, a do sad pa i na neki način određeni i sad rade, govore samo ono što su dobro do sad radili. Znači ne ističu one stvari koje bi se trebale napraviti, ne priznaju ono što je još uvijek krivo u ovom sustavu, što je po meni na neki način loše. Jer ako vi priznate ljudima, narodu, da neke stvari ne funkcioniraju, ljudi će možda stvoriti određeno povjerenje. Tako ljudi... je. Tko prizna, pola mu se prašta. Upravo to. Ali to se ne radi i samim time kod naroda se stvorila i averzija i nepovjerenje prema cijeloj političkoj eliti. I sada oni mogu raditi šta god hoće i provoditi neke mjere koje na kraju krajeva izgledaju poprilično narodu kao neke mjere pro forme. Dakle, radim nešto da mogu reći da sam nešto napravio, a ne da to ima nekakav konkretan cilj. Ne da ljudi, ajmo reći na neki način, budu zadovoljni, sretni i žele ostati u ovoj državi. Pričekati ćete samo jedan trenutak, Katarina. Molim vas, profesor Jurić, možete li reći otkud ovo veliko nepovjerenje između građana, između naroda i njegovih elita, ali ne samo političkih, dopustite i poduzetničkih, i financijskih, i akademskih elita. Dakle, Hrvatska je uvijek imala štetu od toga što je imala elite koje nisu bile narodne. Znači, mi smo imali elite za vrijeme Austro-Ugarske koje su se okretale Beču. A čije su bile, Pešti, ako nisu bile narodne, ako ih narod bira? Pa nije ih birao u Austro-Ugarskoj. I to je vertikala koja je nastavljena do dan danas. A birali ih danas u Hrvatskoj? Pa nisu ni danas. Oni su nametnuti, a mi smo znači samo imali tehnički izbor. Tehnički obavljamo izbore. Mi smo samo znači dali privolu onima koji su nametnuti. Ali profesore, dopustite i drugačiji stav. Svaki narod ima vlast kakvu zaslužuje. I svaka vlast ima narod koji uglavnom sluša. Znači, Bertolt Brecht je rekao neka vlada raspusti narod, pa neka zamijeni drugim. Pa šta bi naš 4 milijuna trebalo otići na mjesec? Pa koliko vidimo, lakše je vladi raspustiti narod nego vi mislite da je bliže Njemačka nego mjesec? Bliža je Njemačka nego recimo mnogi hrvatski gradovi. U tom je problem što mi imamo nemogućnost kretanja unutar zemlje, bus linijama i tako dalje, ali u Minhen možete otići 30 puta u Zagreb. U Ilok ne možete otići, evo danas vjerojatno više ne. Kako ćete vratiti povjerenje da bi mogli, dakle, međusobno povjerenje građana, povjerenje između elita i građana, rekoh grijeh akademskih elita malo ističemo. Uh-huh. Vaši kolegica i kolega koji 20-30 godina su na jaslama, predaju na 20 mjesta, primaju plaće i honorare na 20 mjesta, ne rade svoje posao i ne obrazuju kako treba mlade studente, buduće geografe, buduće sociologe i ekonomiste. Pa mi imamo u svakom slučaju obrazovni sustav koji obrazuje mlade ne za život, nego za iseljavanje. Dakle, svaki obrazovani Hrvat, visoko obrazovani, zemlju košta 1 milijun kuna. Nijemac to lijepo preuzima bez ikakvog troška i nevjerojatno je da mi zapravo pristajemo na takvu igru.
Što se tiče elita, znači nisu problem kod nas samo elite. Kod nas je problem i narod koji nije nitko znači usmjeravao kako treba da ima samopouzdanje, da može znači pokazati neslaganje s tim što im se nameće. I evo vam primjer. Znači, ako već o Njemačkoj pričamo. Njemačka je uvela solidarni doplatak. Znači, zapadna Njemačka je pomagala istočno i dan danas je to. Da li danas Dalmacija pomaže Slavoniji? Da li mi u društvu imamo primjer zapravo solidarnosti? Mi smo vrlo nesolidarno društvo. Kad ste spominjali druge neke zemlje pa komparirali s Hrvatskom, mi imamo daleko veći problem od ostalih zemalja jer mi smo razgranali migrantske mreže za vrijeme Jugoslavije. To nije ni jedna članica EU iz istočne Europe. Plus imamo, znači, nismo lustraciju proveli, što su sve ostale zemlje istočne Europe. Opet nam je Njemačka uzor. Njemačka kad gdje mislite na lustraciju? U javnim službama, u političkoj ili u akademskoj zajednici? I jedno i drugo i treće. U Njemačkoj nijedan profesor nije mogao ostati na akademskoj poziciji iz istočne Njemačke koji je sudjelovao, znači, u komunističkom režimu. Hvala vam lijepa. Budite ljubazni, Katarina, imate li neke argumente, imate li osjećaj ili što vam vaše kolegice i kolege koji završe fakultete pričaju, zašto se rijetko mladi ljudi u Hrvatskoj odlučuju primjerice na vlastiti posao, na poduzetništvo, stimulira ih iko osim njihovih roditelja? Mislim da oni zapravo žele biti sami sebi poduzetnici, da im nitko ne šefuje, jer iz iskustava vidimo da zapravo poduzetnici ne tretiraju svoje radnike na pravedan i kvalitetan način kada se oni zapošljavaju kod njega. Minimalac na račun, ostalo u koverti. I to država tolerira dan danas 2019. poštovana Katarina. Isto tako što kada je bilo uvedeno stručno osposobljavanje gdje su se studenti zapošljavali na godinu dana, da dan im je minimalac, većina studenata nije izvukla najbolje i stoga već su bili iskorišteni. Nakon godinu dana izabrao bi se drugi student i tako je to išlo u krug. Iz tog razloga većina studenata sanja o tome ili da ode negdje van ili da otvori svoj posao ovdje. Problem koji se ovdje javlja je sama ta... Znači da mi nešto započnemo, prekompliciran je sustav da bi se to ostvarilo. Ono što je društveni problem postaje politički problem i automatski politika i vrh političke elite mora prihvatiti svoju odgovornost da se posveti i mladim ljudima i stanovnicima da bi mi zapravo mogli živjeti kvalitetno kao i građani Europske unije. Ja kad bi sutra mogao glasovati imenom i prezimenom na nekim izborima u Hrvatskoj, ja bih vas imenom i prezimenom birao za potpredsjednicu Hrvatske vlade za demografiju ili vas za ministricu demografije. Bez problema. Ono što je problem u Hrvatskoj je taj što s ovim nepovjerenjem u institucije dolazi do otuđenja uopće mladih ljudi da se zalažu za politiku. Vi sada kada upitate svakog drugog studenta vezano za politiku, oni ne žele imati veze s time. Ne žele glasati, ne žele promjene, pasivni su i samo svoj izlazak traže negdje vani. Što mislim da je veliki problem. Trebalo bi se ponuditi nekakvo rješenje gdje ćemo zainteresirati mlade ljude da se zapravo bore za ono što je njihovo pravo i za ono da razvijaju svoje vještine i znanje u Hrvatskoj. Koje vrline, Jasminka, mladi čovjek, pa i ovi stariji koji upravljaju nama, bi trebali imati u ovom društvu? Od kompetencija do pitanja etičnosti, do pitanja discipline o kojoj je spominjao u Njemačkoj gospodin Jurić i tako dalje. Što se da promijeniti, Jasminka? Pa evo upravo što je kolegica rekla, ja bih se u svakom slučaju složila i htjela bih reći da mladi imaju veliku averziju prema bavljenju politikom. Upravo iz razloga toga što mislim da shvaćaju ukoliko vi kao pojedinac dođete u tu cijelu mrežu, u tu cijelu birokraciju, da koliko god da vi imate neke ideje i želje da nešto promijenite, taj sustav će vas u potpunosti stisnuti i neće vam dati. Daće vam milijun opravdanja zašto nešto ne može, a neće vam dati nijedan zašto bi se nešto moglo. I zato mislim da jedan pojedinac ne može napraviti nešto, ali jedan tim ili jedna veća skupina ljudi koja ima upravo te kvalitete koje ste nabrojali bi nešto u svakom slučaju mogla promijeniti. I mislim da je to nužno u ovom trenutku da se napravi, to jest da se jedan socijalni kapital promijeni koji trenutno vlada u društvu i da na, ajmo reći, te pozicije dođu mladi ljudi koji su zapravo, koji imaju želje nešto promijeniti, koji imaju svoje ideje, koji su inteligentni, koji su inovativni, koji imaju društvenu odgovornost i
tako dalje i tako dalje. Kad ste vi, vaše kolegice, vaša generacija, vaš naraštaj studentski zadnji put prosvjedovali i za koja pitanja? Kad govorimo o demokratskom neposluhu i demokratskim metodama primjerenim svakoj evropskoj zemlji? Možda na predavanjima kod vaših profesora ili negdje? Kod vas. To je bio zadnji prosvjed. Da, najčešće kod profesora. Ili je to bio 71. kada je bio studentski prosvjed? Toga se ne sjećate? Da, ne sjećam se. Nisam tada bila ovaj... Da. Mislim da smo zadnji put sudjelovali kad je bilo vezano za otoke i zapravo kada se... Pa to je lijepo. Otocima treba pomoć. Da. Treba ih prije prijevozom povezati, a onda sve ove druge stimulativne mjere. No, hvala lijepo, imat ćete prigode i zaključiti ovu emisiju. Profesore Šterc, profesore Strmota i profesore Jurić, možete li ipak, bližimo se kraju, 10 minuta je do kraja, možete li barem uprijeti ona mjesta koja je važno unaprijediti kako bi Hrvatsku postavili na noge i kad je riječ o demokratskoj politici i kad je riječ o promjeni društvenog sustava i promjenama unutar sustava države? Dakle, moje mišljenje da se mi nećemo izvući ako ne postavimo potpuno novi koncept države. Jel? I ako se između ostalog ne oslonimo na bogatstvo koje imamo izvan zemlje. Dakle, mi možemo ne znam kakve odluke donositi, možemo čak i dijelom mijenjati politički sustav, možemo čak i izborni sustav promijeniti i tako dalje. Ako mi ne shvatimo da mi moramo kao zemlja opstati sutra, dakle kao jedna jedinstvena Hrvatska, osim toga to smo dokazali prošlog ljeta. Dakle, prošlog ljeta smo mi selekciju zapravo nogometne reprezentacije Hrvatske koja je pokorila, ja bih rekao, svijet. Jest Francuska prvak svijeta, ali je, kako kažu svi komentari, Hrvatska bila prvak njihovih srca. Jel? Dakle, to je dolazilo iz cijelog svijeta koji se divio Hrvatskoj. Jel, kad smo mi napravili selekciju iz ukupne hrvatske populacije, iz dakle, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i iz iseljeništva, što se pokazalo dakle, kao potpuno dakle, pod... I kad se nije funkcioniralo anacionalno, mi smo u najvažnijoj stvari sporednoj na svijetu dosegnuli svjetski vrh. Dakle, činjenica da mi to možemo kao zemlja, činjenica da imamo dakle, primjer vidjeti Irsku koja je pala na 2 milijuna i 800.000 stanovnika, koja se digla zapravo iz pepela i tako dalje, kad je shvatila konačno Irska da sve odlazi jel, k vragu i da se mora dakle, politički sustav posvetiti populaciji koja se zove irska populacija. I jednostavno, dakle, čini mi se da dok to ne shvatimo i dok ne definiramo nacionalnu razvojnu strategiju u 10 točaka, jel, što želimo, kojim putem to želimo i na koji način želimo, jel, mi se nećemo pomaknuti. Da, profesore Strmota, ima li neko viđenje koje na kraći rok diže Hrvatsku ponovo iz pepela? Kako veliko samopouzdanje, kakva motivacija, kakva ljubav za zemlju 90. i 91. u obrani od velikosrpske agresije? Nemoguće je da danas to nemo i propadamo ovako. Mi smo brojčano mala zemlja, mali narod, ali više puta smo kazali da smo velik narod. Jel? Prema tome, u tome ja gajim osobno optimizam i sve se može promijeniti. Tako i naša situacija. Nama ne treba 80 milijuna ljudi, mi smo 4 milijuna ljudi sada. Nama bi par stotina tisuća ljudi moglo promijeniti što se tiče demografije i buduće perspektive održivosti nekih sustava. I na tome ja temeljim svoju neku viziju nekog oporavka. Izborni sustav koji strašno generira negativnu selekciju i ne stvara ljude koji bi trebali odgovorno i stručno voditi Republiku Hrvatsku. Ko se boji za okruživanja imenom i prezimenom, znanjem, moralom ljudi u hrvatskom novom izbornom demokratskom sustavu? O tom se dalo pričati o demokratskom sustavu. Dobro, to nije pitanje demokratske politike. Nije, ali kažem, eto, izborni sustav je sigurno taj koji bi trebao... To je pitanje svijesti, savjesti i opstojnosti, također. Profesor, dok kad počnu dolaziti ljudi u politiku kojima ne stvaraju u politici svoju osobnu egzistenciju, nego se žele baviti dobrobiti naroda i javnim politikama, tada će nam biti bolje. Je, i profesor Juriću, kako bi vaša završna riječ izgledala, kako poboljšati i uspraviti Hrvatsku na noge i u demografskom, i u useljeničkom, i svakom drugom smislu? Dakle, u demokratskom društvu vi ne možete mijenjati stvari nikako drugačije nego kroz politiku. Dakle, jačanje institucija je jedini put. Što to znači? To znači... Nemojte mi, molim vas, samo reći neka institucije rade svoj posao. E, to je postala kletva u Hrvatskoj. A, kletva, dobro ste da. Rekli. Dakle, što znači uopće institucije? Institucije je da pravosuđe, znači... To znači da ne rade svoj posao, da. Profesore. Tako je. Što znači pravosuđe? Znači, ono bi trebalo biti stup društva. Ono bi moralo... Dakle, negativno ponašanje. Zašto je ono postalo hrvatska sramota izuzecima čast? Zato što je politički sustav iznad pravosuđa.
a ispod toga još ekonomija. Dakle, kod nas sve počinje od politike. Kod nas je politički sustav prvenstveno zatrovan i on truje sve dolje sustave. Dakle, sve... kadija te tuži, kadija te sudi i stvar je dobro postavljena. Nas je politički sustav u Hrvatskoj pokorio, uključujući akademsku zajednicu. Dakle, akademska zajednica mirno promatra i gotovo da nemamo onu elementarnu logiku da iz istraživanja rezultata zakonitosti proizlaze političke odluke. Molim vas, zaključite vaš govor u jednoj minuti. Nacionalna država bi morala biti agencija razvoja, agencija nade. Znači, ne možete vi ljudima govoriti da ostanu ako im država, znači ako im okruženje društveno ne daje nadu. To je znači uloga svake države. Pa kako, naša cijela politička i društvena elita ostaje, ona nije nigdje selila i niko je nije kupio. Tako je, pa a to je naš problem. Tko odlazi, tko ostaje, a tko dolazi. Kad ta tri pitanja analiziramo, sve je jasno. Znači, ne odlaze oni koji su posložili sustav po svojoj volji, odlaze oni koji su pokušali nešto promijeniti, pa su frustrirani i otišli su, a tko dolazi, vidimo na horizontu. Dalje, dijaspora. Sve dok dijaspora ima tri glasa u parlamentu, znači 3,5 milijuna ljudi su stavljeni imaju predstavnike političke, a ne predstavnike dijaspore. Znači, zamislite vi Australiju, Kanadu, SAD, Mađarsku, Bosnu i Hercegovinu, stavite u jedan isti koš Hrvate iz dijaspore. Da vas predstavljaju ljudi, znači, pa gdje mogu isti biti problemi Hrvate u Njemačkoj, SAD ili Mađarsku ili Bosni i Hercegovini? Nemojte, volim vas spominjati Mađarsku, to nije popularno u Europskoj uniji. E, tako je. Kad smo već pričali o Njemačkoj, ajmo samo jednu stvar, evo, jedna mjera koju bih ja zamolio našu vladu. Vi opet hvalite Njemačku. Nemojte nam uzimati toliko, samo nam ne trebaju nam ništa davati, samo nam ne trebaju toliko uzimati. Za početak neka PDV na hranu bude 7%, kao u Njemačkoj. Ja mislim da je to dovoljno da smanjimo iseljavanje. Hvala lijepa. Još je minuta za svaku od vas, poštovane vrsne studentice, Jasminka i Katarina. Evo, zaključite emisiju. Kako će izgledati Hrvatska koju ćete vi i vaši naraštaji sutra voditi? To je za 5 ili 10 godina. To je kao dobro jutro. Pa za 5 ili 10 godina nisam sigurna koliko se stvari mogu promijeniti. Mislim da ako ćemo raditi neke promjere, da se to može osjetiti tek nešto dugoročnije. Ne znam, puno je toga za reći. Zapravo, nažalost, nema toga puno pozitivnog trenutno, ali, kažem, vjerujem, ukoliko se stvari počnu iz nekog... Kako nema? Pa vas dvije ste večeras čista pozitiva. Hrvatska za pet. Da. Vidite da ima. Onda su ljudi barem pozitiva. Mislim da bi se stvari trebali mijenjati iz korijena i mislim da bi država trebala puno toga promijeniti i poticati, to jest ulagati što više u mlade, pa primjerice evo i ovaj odlazak van, odlazak u inozemstvo. Pa zašto država recimo ne bi stipendirala da mladi odu van i onda ih kroz određene uvjete vrate ovdje? Znači da nakon što ih stipendiraju da se moraju vratiti, da se oni vrate s određenim znanjem i implementiraju ga na neki način ovdje. I da potpišu ugovore sa tvrtkama i državnim ustanovama i roditeljima koji su ih školovali da se tek nakon 8 godina mogu odlaziti gratis Njemačkoj u zapošljavanje. Vaša minuta. Izvolite, Katarina. Za 5 ili 10 godina nadam se da svi ovi ljudi koji su otišli van će se vratiti nazad i sve znanje koje su stekli u stranim državama da će primijeniti i implementirati na Hrvatsku, jer ako svi odu, tko će ostati? Evo, sad se mladi ljudi podsmijaju. Evo, pogledajte, dajte barem aplauz, molim vas. Pljesak za Katarinu, za Jasminku i za ove vrle profesora. Drago mi je čuti da će se većina ili svi ovi mladi i oni koji su otišli da će se vratiti u Hrvatsku zajedno s jednim velikim dijelom hrvatskog iseljeništva i svim onim koji žele poštovati hrvatske zakone, voliti i poštivati ovu zemlju i uredno se obrazovati i raditi u njoj. Hvala lijepa. Evo, da su poštovane gledateljice i gledatelji, naše elite slušale poštovanu Alicu Wertheimer-Baletić i njene vrsne kolege Šterca, Strmotu, Jurića i mnoge druge Akrapa i mnoge druge u Hrvatskoj. Bilo bi nešto bolje, ali vidjeli ste Jasminku i Katarinu. Ima nade. Hvala lijepa na pozornosti što ste gledali Hrvatsku za 5.